od pape rimskoga, svetog oca Ivana Osmoga, hrvatskome knezu Branimiru i slobodnoj Hrvatskoj u miru. Od tada su naše kraljevine do 1102. godine drugi puta nezavisnu moju osnovaše u krvavom boju. 41. godine Hrvatska nam kao sunce sine. 10. travnja to bijaše, rođendan je domovine naše. Doktor Ante Pavelić je vodi, od Srbije zemlju oslobodi. Hrvatska je domovina mila, u povijesnim granicama bila. Nezavisna država Hrvata, od mnogih je zemalja priznata. Pavelić je poglavnik se zvao, nezavisnoj na čelo je stao. Imao je vojsku domobrane i ustaše koji zemlju brane. Vojskovođe Juru i Bobana, dva viteza borca odabrana. Čim Hrvatska poče nastajati, četnici su nastavili klati. Sela pale, progone Hrvate, narod kolju, ubijaju, mlate. Oko Knina po Bosni i Lici zločin vrše okrutni četnici. Po Hrvatskoj omladina kliče, živio nam vođa poglavniče. Ustaj, Jure, pozovi Bobana, da s legijom protjera dušmana. Tko Hrvatsku nezavisnu dira, pošalji ga Bogu za kurira. Još se pokret partizanski stvara, komunisti zloglasnog bravara. Taj zločinac s četnicim se sjati, pa Hrvate nastaviše klati. Kad partizan zarobi četnika, činu daju visokog časnika. Skidaju mu kokardu i bradu, da mu zvijezdu petokraku dadu. Ostade mu šajkača i kama, pa do danas zapovjeda nama. Četnik kolje, ustaša se brani, na sve strane tuku partizani. Povijesnu nam državu srušiše, od Hrvatske kiflu napraviše. Komunisti vratiše nas dalje u veliko srbijanske raje. Srbija nas vječito svojata, jaran teški ne skida sa vrata. Progone nas kolju, ubijaju, kuće ruše, s ognjišta tjeraju. Jedno rade, a drugo govore, za veliku Srbiju se bore. Udba hapsi, Hrvate zatvara, tu se otpor protusrpski stvara. Politika vodila se živa, doktor Tuđman HDZ osniva. On ozbiljnu politiku vodi, da hrvatski narod oslobodi. I ostale stranke demokratske, za slobodu bore se Hrvatske. Boljševička kula od karata raspada se do posljednje kata. Tuđmana je na
narod izabrao, predsjednik je Hrvatske poslao. On se bori za demokraciju i predlaže konfederaciju, uspostavi hrvatsku državnost, za sve ljude traži ravnopravnost. Novi ustav donosi rješenje, referendum pa i razdruženje, politiku vodi mirotvornu, Srbi traže samo ratotvornu. Mir Srbije nikako ne paše, sve Hrvate naziva ustaše. Srpstvo nudi obmane i laži, tuđe zemlje otima i traži. Spremaju se stotine godina prije Vuka i Garašanina, da Hrvatsku i Bosnu pokore, hoće Srbi na hrvatsko more. Četnike su Srbi osnovali, da bi tuđe zemlje otimali. Lažima se i zločinom bave, genocidom da pobjedu slave. Srbi žele od Hrvatske moje napraviti pokrajine svoje. Zato vojska Hrvatsku razara, od Cavtata sve do Vukovara. Armija se s četnicima slila, četnička je oduvijek i bila. Na Hrvatsku skupa udaraju, kuće pale, ruše i pljačkaju. Masku skida četnička armija, kod Kijeva Dalja i Ćelija. Svijet ne pamti takve razbojnike, djecu koju ruše spomenike. Srpski zločin 41. ponavlja se 91. Hoće da nam unište korijene, crkve, groblja, škole, uspomene. Vječno prijeti srpska opančina, genocidom, mržnjom i lažima. Do jučer smo prijatelji bili, jedan s drugim i jeli pili. A on stalno radi mi o glavi, iza leđa nosi nož krvavi. Sad su pravo pokazali lice, krvoločne srpske ubojice. To se više ne smije ponoviti, ni to prostit, ni zaboraviti. MUP se bori, zemlja gori cijela, od Plitvica do Borova sela. Vojska Srbim oružje dijeli, tampon zonam lažu svijet cijeli. Hrvatska je gardu osnovala, da bi otpor četnicima dala. Garda zemlju od četnika brani, goloruko u samoobrani. Životi se kao svijeća gase, da Hrvatsku od Srbije spase. Na sve strane krv se lije vruća, prognanika 700.000. Hrvatska se za priznanje bori, cijelom svijetu istinu govori. Europa troma uspavana, još ne pozna podmuklog dušmana. Zar još nisu Srbe upoznali, 3 su svjetska rata izazvali. Teške muke podnosi Hrvatska, Europa šuti demokratska.
neće shvatit da se i nje tiče kad Srbija granice pomiče. Tako kaže balkanska sotona, Srbija je sve do Balatona. Evropu opominju žrtve, što su pale od četnika mrtve. Na poljima slavonskih ravnica od velikosrpskih ubojica. Sveti otac papa se zalaže, mir pravedni da ljudi potraže. Za priznanje što je učinio, 100 godina Boga poživio. Njemačka je Hrvatsku priznala, put pravedni svijetu pokazala. 19. prosinca se piše, 15. siječnja potvrdiše. Europa da pokaže svijetu, priznala nas tada u paketu. Da njemačkih nije naočala, još Evropa ne bi progledala. Sad se zemlje kao pčele roje za priznanje domovine moje. Amerika priznala nas škrta, to je zemlja 54. Da su prije Hrvatsku priznali, ne bi žrtve tolike imali. Srpsku vojsku da udare NATO-m, ime bi im izvezao zlatom. Hrvatska je izišla iz mraka, nema više sa Srbijom braka. Hvala svima što su obol dali, nezavisnost Hrvatske priznali. Koli Gešer, 2 njemačka sina, Hrvatska i štuje domovina. Hvala papi, hvala Italiji, hvala Mohu, hvala